Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi ovotjedni broj Hrvatskog glasnika saznaćete u narednim minutama. Na fakultete u Mađarskoj prijavilo se ukupno 105.868 kandidata, od kojih je njih 72.641 ostvario pravo upisa te prešao potrebnu bodovnu granicu. Temeljem srednjoškolskih rezultata 68,8% prijavljenih uspjelo je u svojim nakanama. Od njih će 55.733 studirati na državno financiranim studijima, a njih 16.908 sami će plaćati svoj studij. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Kako smo mogli u proteklom razdoblju bezbroj puta se uvjeriti u njihovu ljubav, otvoreno srce i svaku volju i želju za približavanje, i ovaj put su hodočasnici po staza naših starih našli domaćine koji su bili još i zvijezde spremni skinuti za njih s neba. Više u tjednom komentaru Timeje Horvat naslova Od Jadrana do srca Europe. Moderno istraživačko hodočašće gradišćanskih Hrvata preko 6 zemalja. Ovogodišnji dan Santovaca, koji se od samih početaka priređuje povodom župnoga proštenja Velike Gospe, bit će posvećen 50. obljetnici Zlatne lopte, legendarnog nogometaša Ferencvaroša i mađarske reprezentacije Alberta Florijana, rodom Santovca hrvatsko-njemačkoga porijekla. Više na stranicama Hrvatskoga glasnika. Vodimo vas na Udvarsko veselje, međunarodni znanstveni skup Tadino stoljeće, povijest, kultura, identitet. Na Hrvatsko shodišće u Koljnov i proslavu jubileja tamošnje crkve. Na dvodnevnu biciklijadu učenika 6. razreda škole Miroslava Krleže pod nazivom Kod bake i djeda u Podravini. Traži se zvijezda Pomurja, priredba je Mlinaračke hrvatske samouprave. U ovotjednom prilogu Hrvatskog glasnika slikom i riječju govorimo o 12. državnom kampu hrvatskoga jezika i kulture, srednjoškolskom, održanom od 11. do 18. lipnja u pansionu Zavičaj u Vlašićima. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program internet radija Croatica, a ne zaboravite ni na portal www.glasnik.hu s dnevno svježim sadržajima. Pratite medijski centar Croatica, budimo zajedno u oazi Hrvatske pisane riječi u Mađarskoj, na medijskim platformama i društvenim profilima medijskog centra Croatica.